Moja ekipa je osvojila prvo mjesto na državnom natjecanju 2020. u košarci i sada napokon zbog cijele situacije odlučili su držati završnicu, to je svjetsko natjecanje u Beogradu. Nadamo se što boljim rezultatima, dosta smo trenirali i pripremale se. Imali smo školu popodne prvi tjedan pa smo odmah nakon škole morali ići na trening i nadamo se da će se sav taj trud, napor i ta žrtva isplatiti, da ćemo postići dobar rezultat koji zaslužujemo. Pa za sad smo stvorili velik uspjeh. Puno djevojčica treniraju u klubu ŽKK Raguza. Vodi nas trenerica Alma Majstorić i naša profesorica Ana Medo. Pripremali smo se dosta intenzivnije dva tjedna zadnja. Treninzi su bili naporni, u školu smo išli s dvije torbe, u jednoj su bile knjige, u jednoj oprema za košarku. Stvarno smo se trudili, mislim da ćemo stvoriti dobar uspjeh.